Pozdrav svima. Danas ćemo govoriti o temi koja se tiče evropskog srednjovjekovlja. Pa za početak, pokušajte istražiti sami i napisati u obliku kratkih odgovora u svoju bilježnicu što mislite, zašto je srednji vijek nazvan mračnim dobom. Dakle, sve su vam mogućnosti otvorene, pokušajte pronaći informacije na internetu, pokušajte se koristiti određenim knjigama, dakle literaturom vezanom za to i kratko napišite odgovore u bilježnicu koju ćete mi kasnije u obliku fotografije, dakle te svoje odgovore poslati na moj mail. Što se tiče samih obilježja srednjega vijeka, ono to je dakle razdoblje koje obuhvaća vrijeme od polovice 5. do polovice 15. stoljeća. Kao početak se uzima pad Zapadnog rimskog carstva, dakle 476. godina, a kraj po nekima obuhvaća pad Carigrada 1453. godine, a po nekima je to 1492. godina i dakle to je doba kad je Kolumbo otkrio Ameriku. Ono što je za to vrijeme karakteristično, to je društveni sustav koji je dakle vezan za feudalizam. Isto tako naglašena religija je kršćanstvo, a najjača institucija je naravno crkva. Ideal toga doba je viteštvo i to je ono što je zapravo osobito bitno kod trubadurske lirike. Što se tiče samih utemeljitelja srednjovjekovlja, tu je Ambrozije. To je također Sveti Jeronim koji je prvi preveo Bibliju na latinski jezik, dakle pod nazivom Vulgata. I tu je također i Sveti Augustin. Ono što također valja istaknuti, to su filozofije. Prvenstveno je to skolastika. Dakle, to je srednjovjekovna filozofija koja naučava da se do spoznaje vjerskih istina dolazi racionalnim putem. Dakle, racio je u tome ključan. S druge strane imamo mistiku, to je kršćanska filozofija koja naučava da se do spoznaje vjerskih istina dolazi intuicijom. Dakle, to je ono što zapravo razlikuje mistiku od skolastike. I ono što je isto tako važno je to da je utemeljitelj službene crkvene filozofije Toma Akvinski. Nadalje, srednjovjekovna se književnost dijeli na dva smjera. Prvenstveno, kao što sam već i prije dala naslutiti, riječ je o crkvenoj književnosti. I u njoj se između ostaloga obrađuje i lirika, i epika, i drama. E sad, što se tiče same lirike, tu su karakteristične crkvene pjesme uz liturgijske obrede. Dakle, to je najbrojnija srednjovjekovna književnost koja ima nabožnu, dakle religioznu tematiku. To su naime djela obrednog karaktera koja su temeljena na Bibliji, dakle misne knjige, dakle molitvenici, sve ono što se zapravo temelji na samoj Bibliji i lirske se pjesme pjevaju tijekom bogoslužja. Što se tiče same epike, tu prevladavaju ispovijesti i životopisi svetaca. Isto tako od epskih se oblika, dakle također izdvajaju apokrifi. To su recimo čudnovate priče o raju i paklu, postoje dakle različita poučna djela, postoje različite legende i tako dalje. Što se tiče same drame, ona je naročito crkvena, izvodi se najčešće u crkvi i govori o Isusu Kristu. Međutim, kasnije se polako počinje izvoditi pored
odnosno ispred crkve, pa stoga u nju prodiru svjetovni elementi i kao takva se zove crkveno prikazanje, a može imati jedan od triju različitih oblika. Prije svega, to može biti misterija, dakle, odnosno misterij, dakle crkveno prikazanje o muci Isusa Krista. To može također biti moralitet, dakle prikazanje koje donosi kršćansku moralnu pouku, što zapravo i samo ime govori, i to može biti mirakul koji govori o čudnovatom događaju iz života svetaca. S druge strane pak imamo svjetovnu književnost koja isto tako u sebi ima i liriku, epiku i dramu poput crkvene književnosti, međutim ona je razrađena tu malo drugačije. Najprije to imamo kod lirike ljubavnu trubadursku liriku koja je nastala u Provansi u Francuskoj u 11. stoljeću i trajala sve do 14. Također, kasnije ljubavna lirika nastaje u Njemačkoj u 12. stoljeću, a poznata je pod nazivom Minnesang. Dakle, na njemačkom je Mine znači viteška ljubav, a Sang znači pjesma. Dakle, ljubavna pjesma u dakle, tome viteškom tonu. Što se tiče same dakle, epike, epika je važna kod svjetovne književnosti jer tada nastaju veliki nacionalni epovi i to u razdoblju od 8. do 13. stoljeća. Dakle, nastaju viteški romani isto tako, a između ostaloga tu su i neki od nacionalnih epova, kao što sam i prije rekla, poput Ede, Kalevale, pjesme o Nibelunzima, pjesme o Rolandu, pjesme o Sidu, Beowulf, i tako dalje. Isto tako, dakle, ti viteški romani obrađuju osim, dakle, osim što se obrađuje viteška tematika, mogu se, dakle, obrađivati i neke druge. Pa tako, recimo, osim viteškog ljubavnog romana, roman o Tristanu i Izoldi, imamo, recimo, Aleksandridu, dakle, roman o Aleksandru Velikom, imamo još roman o Troji, roman o Tebi, Eneji i tako dalje. A dakle, na kraju imamo dramu i tu se razvija takozvani mim, poseban oblik pučkoga kazališta. I ono što je za vas najbitnije, pročitajte Umomak iz ispovijesti svetog Aurelija Augustina koje se nalazi u vašoj čitanci i dokažite da to djelo pripada srednjovjekovnoj crkvenoj književnosti. Dakle, da je riječ o crkvenoj književnosti. Ako slučajno otkrijete kakvo obilježje unutar toga dijela koje se veže za svjetovnu književnost, napišite isto tako. U svoje bilješke, dakle, navedite i to. I naravno, isto tako kao što ste u malo prijašnjem zadatku imali, dakle, samo nastavite pisati dalje. Ono što je bitno isto tako za ispovijesti svetog Aurelija Augustina, to je sljedeća tema koju ćemo obrađivati i koju ćemo interpretirati uz pomoć vođenih pitanja. Za sada vam hvala na pozornosti i čujemo se nekom drugom prilikom.